Vrlo jednostavan odgovor. Ja sam naučio od mnogih kolega teologa da je jezik Biblije metaforički. A naše shvaćanje Biblije ide kroz vjeru, što je mnogo snažnija metoda nego preko racionalnog matematičkog aparata kojem ide naše spoznavanje prirodnih zakona. I ako se to uzme u obzir, ja ne vidim nikakvi problem kontradikcije. No, dugujem još dva citata Einsteina. Moram reći nešto. Zašto u tom shvaćanju osobnog Boga ima, nema kod Einsteina bilo dvojbe? Zato ne zaboravite, on je kao dijete odgajan u dvostrukom duhu. I u židovskoj vjeri. I u kršćanskoj vjeri. To je sigurno imalo kasnije posljedice na njega. I na njegov daljni razvoj. Ali je on uvijek inzistirao da je Bog stvoritelj prirodnih zakona, jer su oni tako savršeni da se ne mogu sami od sebe stvoriti. Ja postavljam pitanje svakome od vas. Zamislite takvi fantastični prirodni zakon. Mogu vam poslije još dati neke primjere koji vas mogu fascinirati. Baš takovi da je čovjek mogao nastati. Baš takovi prirodni zakon. Tko je stvorio? Stvorili ste se sami od sebe. To je Einstein. Mislim, Einstein je bio veliki znanstvenik, ali ovdje se spuštao na vrlo jednostavne ljudske argumente. On je rekao, neko je morao stvoriti prirodne zakone. Stvorio ih je Bog. Još ću dati dva citata. Jedan citat u svađi sa Borom, zašto Einstein nije htio prihvatiti sadašnje, odnosno Borovo tumačenje kvantne fizike, za koje mi ne znamo da je zadnja riječ znanosti. Ona je danas zadnja riječ. Ali mi ne znamo, neće li doći nešto drugo. Borov argument protiv, argument Einsteina protiv Bora je bio sljedeći. Bog se ne kocka. Jer je u Borovoj interpretaciji bilo puno neodređenosti, relacije neodređenosti, veli pa ne može to tako. Kasnije se dao neki dobar teološki odgovor, Bog se kocka ako mi gledamo, čini nam se, ali s njegove strane to je determinizam. Drugo, Einstein je vrlo čvrsti stav iznio koji se meni čini možda najvažniji. A to je rekao, svako istinsko bavljanje znanošću nužno vodi do dubokog osjećaja vjere. Ono što je meni bilo fascinantno, da je isti citat izrekao u Hrvatskoj, znate tko? Kardinal Stepinac, 1934. godine. Meni je neshvatljivo kako se je moglo dogoditi da i Einstein i Stepinac dođu do sličnog zaključka u odnosu znanosti i vjere. Ali meni je vrlo intrigantno. Dakle, kao što je Newton prepun različitih kontradikcija unutarnjih iz razno raznih razloga, tako je Einstein prepun. Ali Einstein je u svakom pogledu uvijek inzistirao na Bogu kao stvoritelju prirodnih zakona kojima se divio i zato se divio. I onda još onaj detalj koji volim uvijek ispričati. Čitao sam niz knjiga o Einsteinu. U jednoj stoji su mišljenja nekih njegovih poznanika o njemu i prijatelja nakon što je umro. Jedan književnik kaže sljedeće. Einstein je bio vrlo ugodan prijatelj. Vrlo ugodna osoba da šećemo, da razgovaramo. Ali nešto me kod njega smetalo. Ja sam stalno imao osjećaj da je Einstein zapravo veličasni, preobučen u civilno djelo. Jer nisam sreo niti jednog svećenika koji bi toliko pričao o Bogu kao što mi je pričao Einstein. To su detalji koji nam dosta mogu pomoći da se orijentiramo. Evo, profesor Sokolić je zapravo u formulaciji problema iznio nešto što je jako važno i sve bi bilo dobro kad biste vašu formulaciju ostavili u njezinoj problemskoj dimenziji. Međutim, na kraju ste je poantirali s jednim dogmatizmom koji uopće ne pripada njoj. Dakle, ako pođemo od ove pretpostavke koje ste vi izrazili i uzmemo je kao problematizirajući element,
onda nemamo nikakvih problema. Međutim, ako ga shvatimo onako kako ste ga vi formulirali, dogmatski, onda nastaju svi problemi. Evo o čemu se radi. Koju definitivnu istinu je Bog objavio u Svetom pismu? Koju definitivnu istinu? Koju? Naravno da je katoliku danas teško kad se kaže da nema nikakvog, apsolutno iz vjere same, nema nikakvog problema osluškivati, učiti i shvatiti što to evolucijska biologija, primjerice, govori o evoluciji živoga svijeta. Iz vjere same nema nikakvih problema. Međutim, gdje nastaju problemi? Problemi ne pripadaju, prvo, samom spoznajnom činu znanosti i njezinoj metodi, koju će nemali broj katoličkih teologa i uopće kršćanskih teologa, recimo, nazivati metodološki ateističkom, ja to ne volim čut, meni se ne sviđa taj naziv, ona je religijski indiferentna, a ne metodološki ateistička, ali u biti se svodi jedno te isto. Samo i jednu te istu stvar zovemo različitim imenom. Dakle, metoda prirodne znanosti ne može dokazati da Bog postoji, kao što ne može opovrgnuti da Bog ne postoji. Prirodna znanost ne vodi vjeri u, ne vodi do dokazivanja da Bog jest ili Bog nije. E sad, rekavši to, vratimo se onoj diobi koja je načeta ovdje iz perspektive dviju knjiga o kojima je govorio vrsno Galilej. Dvije knjige. Knjiga objave, Svetopismo, Biblija. Kažem, Biblija, skup knjiga za kršćanina je to Svetopismo, Božja riječ. Dakle, to je Božja objava, posebni Božji zahvat u povijesti. Posebni Božji zahvat u povijesti. Da bih ja prihvatio taj posebni Božji zahvat u povijesti, potrebna je, naravno, vjera. I druga knjiga, to je knjiga prirode. I on je za sebe, kao što će na kraju krajeva na tragu autonomije prirodne znanosti i moderne znanosti uopće, njezine metodološke, pa onda u konačnici s obzirom na objekt i ontološke emancipacije, ona sasvim zakonito istraživati materijalni svijet, njegove zakonitosti i iznositi nam kako je taj materijalni svijet strukturiran, kojemu i mi, ne tek površno, kao može ga se biblijski gledati ili svetopisamski šestnog dana stvaranja, što će se u teologiji zvati čovjek kao kruna stvaranja, kao najljepši ukras stvorenja. Netko će dovesti u pitanje, kao što će protestantski kolega teolog Moltmann reći, duboko sumnjam da je čovjek kruna stvaranja. Schenk je rekao, kruna stvaranja čovjek svinja. To je ovo što imamo danas. Ako smo mi kruna stvaranja toga, onda je upitno da bi ta kruna stvaranja stvorila takvu sveprisutnu ekološku krizu, potkopala same temelje našeg opstanka, tako da danas potrebujemo za nekom znanost o preživljavanje i stvorio čitav niz drugih problema. Međutim, vratimo se meritumu stvari, dakle, da znanost sasvim zakonito, prirodna znanost, otkriva zakonitosti prirodnog svijeta u različitim perspektivama, na različitim razinama i da iz čina vjere koji je vlastit samom teologu argumenta u prilog rađanju ove naše zapadne znanosti koju mi izvozimo u cijeli svijet. Jer po cijelom svijetu sve što vidimo od onoga gdje se možemo podudarati, a što se danas u globalizacijskom procesu vidi preko medija, preko interneta, sve smo to mi njima dali. Ne oni nam, nego mi njima, uglavnom. I ono što rade japanska znanost i kineska znanost na osnovama moderne znanosti, to je naša zapadnjačka moderna znanost koja je rođena u svom kontekstu. Sve više povijesnih istraživanja pokazuje da je trebalo jedno posebno predznanstveno nadahnuće
u raznim drugim područjima će se govoriti o predpolitičkom, predpravnom, predracionalnom poticaju. Ovdje u znanosti postoji jedan predznanstveni poticaj koji je morao biti tu da bi doveo do rođenja ovakve znanosti. Paradigma, već je ovdje istaknuta, to je Galilej. Koje je Bog istine u Svetom pismu objavio? Ja ću samo spomenuti da katolička teologija barata sa hijerarhijom istina. To je jedna stvar. Druga stvar, da katolička teologija barata sa strogom distincijom između dva reda spoznaje. Jedan je red vjerski, teološki, ako hoćete religijski, crkveni, koji pripada. S druge strane, jedan razumski, koji pripada samom razumskoj moći. Adekvatno tim dvijema činjenicama postoje nužno dvije različite metode koje su zahtijevane. Dakle, razum traži razumsku metodu, s obzirom na razinu stvarnosti na koju se pojavljuje, imat ćemo duhovnu metodu za duhovne znanosti, imat ćemo društvenu metodu za društvene znanosti, imat ćemo prirodoznanstvenu metodu za prirodne znanosti. Imat ćemo biomedicinsku metodu koja će moći kombinirati između jednog, drugog ili trećeg, pogotovo kad imamo na umu humanu medicinu. I s druge strane je naravno nadnaravna spoznaja ili sama spoznaja vjere. I reći ću i ovo. Kad mi shvatimo, to više onda nije toliko problem za samog prirodoznanstvenika, za prirodnog filozofa, nego je sada problem za samog vjernika, kršćanina, precizno katolika, da on shvati da Bog jest objavio definitivno u Svetom pismu. Ali što je objavio definitivno u Svetom pismu? Ono što ćemo se mi pozivati kod Hošeje da je tražio da zaustavi sunce, ili da je napravio jednu ili drugu stvar koja se može pobrojiti pismeno, da se ona direktno protivi nekim suvremenim spoznajama moderne znanosti. Bog nije objavljivao prirodne činjenice, nego je objavljivao svoju volju radi nas ljudi i radi našega spasenja. I to je ta druga razina u koju mi dan danas poniremo. Richard Dawkins je prigovorio. S njima ne želim razgovarati ni s teologom, ni s vjernikom, apsolutno, to su zatucani luđaci kao što je i sam njihov Bog. Kad mislim na onog starozavjetnog Boga, to je notorni psihopat koji kolje, jede malu djecu, stare i tako dalje. Ne želim o tome uopće razgovarati. Naravno, pitanje je tko je tu zapravo psihopat. Na takvoj razini, naravno, se ne može razgovarati. Jer i mi sami smo svjesni da ono što Bog objavljuje na razini i što s čime, što upoznajemo i što prihvaćamo na razini vjere, na razini nadnaravne vjere, kao Božjega dara, a priori je isključena, a priori je isključena svako sukobljavanje sa onim što će prirodna znanost u skladu sa svojom metodom, za koju sam rekao da je vjerski indiferentna, netko će reći da je ona metodološki ateistička, neka bude tako, što će ona iznijeti na vidjelo. I tu u bitnome nema sukoba. Zašto? Zato jer u temelju postoji samo jedna istina, ne postoje dvije istine. Samo što postoje dva različita puta da se dođe do te temeljne istine. Jedan je put vjere, vjerske spoznaje, onoga što Bog objavljuje kroz Sveto pismo, kroz povijest spasenja do danas, i onoga što čovjek svojom racionalnom sposobnošću, darom božanskim kojega zovemo znanost, on istražuje u svijetu. Uvijek teologija misli to je Boži svijet, a kad kažemo prirodna znanost, mislimo na jedno zakonito područje ljudskog, znanstvenog, racionalnog istraživanja, međutim, ono što je prirodno u prirodnoj znanosti, to je za teologiju uvijek stvorenje, zato ona uvijek titra. Ona uvijek titra, zašto? Zato jer iz čina vjere ostaje otvorena prema onom na koji način znanost nam pruža objašnjenje o tom svijetu koji je Boži svijet, jer ga na taj način upoznajemo temeljitije. I u osnovi nema sukoba. Sukob uvijek polazi